sestre, dragi prijatelji, evo, znači ne samo Vukovara, nego i kasnije i dalje, i Herceg Bosne, i Hrvatske, do kraja, ali ono što moram reći svima nama i vama koji ste ovdje, jadan je narod u kom ratnici umiru u bijedi. S time ću počet iz kog razloga? Rade čudesa da nam ogade našu domovinu. Rade čudesa da nam ogade naše djelo, da nam ogade slobodu. Gore da nam je bilo ljepše prije, da nam je bolje biti robovi i sluge nego slobodni, ponosni građani, Hrvati na svojoj grudi. I postiđu ciljeve. Zašto? Postiđu ciljeve zato što šutimo, zašto ništa ne poduzimamo da promijenimo stanje. I zato smo danas tu da se probudimo svi zajedno, da im kažemo dosta. Mi želimo biti i ostati slobodni svoj na svome. Jer Bosna i Hercegovina i Hrvatska je jedna jedinstvena hrvatska domovina. Neću puno u povijest, no međutim, prije 100 godina, kao što je admiral rekao, slijedim nauk Antuna i Stjepana Radića, rođen sam u tom kraju i moji preci i moji korijeni su odandje, znači iz onog dijela domovine koji je uvijek bio Banovina Hrvatska, uvijek Hrvatska, i koji je 100 godina pomagao Hrvatski kraljevski grad Jajce i koji potpomagao oslobađanje Zemuna i Beograda, koji je oslobađao i sve one istočne prostore i pripajao Slavoniji i Matici i borio se da se i Bosna i Hercegovina pripoji Matici. Mi moramo ostati jedni i jedinstveni, bez obzira na države u kojima živimo, bez obzira na preslagivanja koja neki drugi rade, ali samo jedan i jedinstven narod je snaga koja je garancija i zalog budućnosti. Rekao sam djedovina, rekli su nama isto tako djedovina, pa tko od vas ima pravo se odreći djedovine? U ime koje budućnosti hoćete li vi odgovarati, hoćemo mi odgovarati pred budućim naraštajima ako smo se odrekli djedovine? I vas pozivam da se ne odričete toga, nego se borite za tu djedovinu i da je kao takvu učvrstimo i ostavimo generacijama koje dolaze iza nas. Jer jedino tako možemo reći da smo plodna generacija koja je ostavila svoj iza sebe i možemo ponosno završiti svoj životni put. I zato vas pozivam, izađite, borite se, budite ponosni svoji na svome. Vjera u Boga i Hrvatska sloga. Braćo i sestre, nismo došli ovdje da vas dijelimo, nego da pošaljemo poruku nade. Nismo mi bili plašljivi ni 90. kad su bili puno jači nego što su danas. I kad su nam davali samo 15 dana, kada je Lord Carrington Miloševiću rekao brzo i bez mnogo prolijevanja krvi. I gle šta, običan hrvatski čovjek, ta hrvatska sirotinja, najvećim dijelom iz Hercegovine i Bosne, iz Hrvatske, odluči da ispuni 9 stoljeća sna vlastitog naroda. Iz ničega uz vodstvo doktora Tuđmana stvori državu, koju niko od međunarodnih faktora nije želio. 17.000 mladića, bolji od nas koji sjedimo ovdje, položit će živote u Hrvatskoj, a oko 10.000 hrvatske djece u Bosni i Hercegovini. I ko nama daje za pravo da to zgazimo? Da po toj krvi tako ponašamo se? Kakav smo mi to narodi, kakvi ljudi? Kakvi smo to mi zapovjednici, generali, koji smo to tako dozvolili? Pustili smo da nas ponize, da se poigravaju s nama, i da oni koje smo mi pobjedili u ratu danas odlučuju o sudbini naše djece i razapinju Hrvatsku
a mi se povukli negde na rezervne položaje, bistrimo politiku po birtijama, dokazujemo ko je veći heroj, ko veći junak, a sve bitke izgubišmo danas. E to je nas potaknulo da kažemo dosta više. Idemo u politiku ući, jer žele od nas napraviti bolesnike, žele od nas proglasiti da smo pod PTSD-om, da nismo sposobni za voditi svoj obitelj i svoj život. A oni su kriminalci, oni su već bolesni od toga da lešinare, da su se posložili ne po ideološkom i po nacionalnom, nego po interesnom i pokušavaju sačuvati onaj plen koji su opljačkali. A opljačkali su hrvatski narod u Hrvatskoj. Pljačkaju ga i ovdje. Tjeraju našu djecu na novi križni put Alcara prema Blajburgu. 400.000 Hrvata, mladi školovani, nemaju posla. I kreću na put prema svijetu očekujući da će im biti bolje. 1.200.000 Hrvata je proglašeno sirotinjom. 150.000 poslovnih ljudi je propalo prošle godine u Hrvatskoj. 80.000 obrtnika je stavilo sve svoje imovinu na kocku i propali su. 70.000 hrvatskih građana ne može platiti struju. 350.000 hrvatskih građana je pod blokadama. A oni se zatvorili u Banske dvore i ne osjećaju kako im narod živi. Pa zamislite te zapovjednike koji ne znaju da im je vojska bez hrane, da su, nisu obučeni, a zima se sprema. Pa kakvi su to zapovjednici? A mi takve političare imamo. Oni brinu samo o sebi i nisu osjetili bilo hrvatskog naroda ono što je blaženika sada već uskoro i svetac Stepinac rekao. Mi ga osjećamo jer nismo postali časnici i zapovjednici sa njima, nego sa hrvatskom sirotinom, sa onim ljudima običnim koji su iznijeli najveći teret da bi došlo do hrvatske države. I zato se ponovo vraćamo vama. S vama želimo pokrenuti promjene i ovdje u Bosni i Hercegovini, ali i u Hrvatskoj. I toga su se oni uplašili, što su se složili admirali, generali, časnici, oni koji se nisu povlačili i oni koji se nisu predavali. I zato cijenim mladog Jastreba. Nisi klekao pred četnike tamo, nego kad si vidio da ne možeš više izdržati. Sa svojim dijelom si se probio kroz kukuruzište, a onda si doživio da te hapsi vlastita država. E to ćemo promijeniti, vratiti istinu ono koje je admiral pričao i pokazati da je ova država stvorena od časnih ljudi, da mi nismo ni korumpirani kriminalan narod, ali oni koji su pokrali državu, hrvatski mač će sjeći i zatvoriti, vratiti ukradeno, opljačkano, jer to nije njihova imovina niti njihova čačevina. To je bogatstvo hrvatskog naroda. A bogatstvo ono od vode, energije i zemlje Hrvatske vratit ćemo u ruke hrvatskom narodu da bude dioničar tog nacionalnog bogatstva, kao što su to napravili u Danskoj i drugim zemljama, da je svaki Danac milioner. Pa i svaki Hrvat može biti milioner ako nacionalno bogatstvo stavimo na hrpu. I onda točno znamo ko koliko ima i kome šta pripada od toga. I kao što je moj prijatelj Ante Šimić rekao, gospodarski se umrežiti. Ali moj Ante, dok ne stvorimo hrvatski Mosad, ono što često ističemo, a to je nacionalno sigurnosni sustav koji će brinuti o svakom Hrvatu gdje god da je, neće ta mreža UDBA i KOS-a koja se posložila u pravosuđu, u institucijama političkim, u medijima, u bankama. Oni su se umrežili samo stišću omču oko vrata hrvatskom narodu. Mi moramo stvoriti jak nacionalno sigurnosni sustav koji će osloboditi narod od te unutarnje agresije i omogućiti gospodarstvenicima da i ne lešinare poreznici, birokratske strukture koje se održavaju samo svakog dana, a ljude guraju u propast i uništavaju na taj način. No bez vas mi to ne možemo. Ne možemo napraviti revoluciju jer će proglasiti da smo buntovnici, da rušimo vlastitu državu. I zato smo izabrali demokratski put da skupa s vama
i sa Hrvatskim savezom ovdje u Bosni i Hercegovini, na čije čelo smo rekli neka ide momak koji je duhovno, politički, vojnički potvrdio sebe. Pošten, povede taj korpus, a mi ćemo od 8 političkih stranaka u Hrvatsku, gdje smo stvorili savez za Hrvatsku, pokazati da nema ekskluzivno pravo na hrvatstvo ni HDZ ni SDP, jer su zajednički umreženi i isti centri moći kontroliraju jedne i druge. Pa vas molim kao Hercegovce, sada se vi borite za Hrvate iz Posavine, jer su me zamolili kad sam išao danas ovdje da vam prenesem da ih je 150.000 iselilo iz Posavine i odaju ko Kurdi po Hrvatskoj. Niti su im riješili status u Hrvatskoj, niti ih vraćaju u Posavinu, a Hrvatska je 7,5 milijardi eura potrošila da vrati Srbe iz Srbije u Hrvatsku. Ko brine o hrvatskom narodu, dakle? Ova politika, ako ne brine, onda ćemo izvediti novu politiku, novog predsjednika države na čelu Saveza, predsjednički kandidat će biti dr. Kujundžić, i pokazati da je ovo naša zemlja i naše pravo da je uredimo za boljitak naše djece. Hvala vam lijepo.